Dakle, hrvatski turizam u 2011. godini ostvario sve svoje ciljeve. Međutim, u plusovima od gotovo 1.200.000 turista više nego prije krize, dobar udio ove godine imaju i kontinentalne županije. Dakle, mi ovog trenutka možemo reći da mnoge županije imaju i dvocifreni porast broja dolazaka i noćenja, a u plus je naravno i nas Sisačko-moslavačka županija. Mi nismo zaboravili niti ono najbitnije, a to je razvoj kontinentalnog turizma. Kada sam postao ministar, nismo imali praktički niti jedan program za kontinent, on se nije promicao. Sada imamo preko 14 programa samo u ministarstvu. Skoro svaka peta kuna se tiče kontinenta i promicanja kontinentalnog turizma, tako da mi je drago da evo danas ćemo potpisati niz ugovora u kojima ćemo dati potporu upravo onim ljudima koji se žele baviti time na području Sisačko-moslavačke županije. Naglasio bih da mi dajemo jedan zaokruženi proizvod, dakle dajemo i kredite, ali bespovratne potpore onima koji se žele time baviti. Mi dajemo i dakle značajan udio u hrvatskoj promidžbi za kontinent, ali u programu Upoznaj Hrvatske smo razvili gotovo 1000 agencijskih aranžmana za cijelu Hrvatsku, tako da nema više onih bijelih polja na turističkoj karti Hrvatske, svako može otići bilo gdje, pa evo, i na području Siska ili Sisačko-moslavačke županije. Meni je drago zapravo da, neovisno o našim programima, da su to ljudi prepoznali. Govorim to stoga što prve godine smo imali tek 900 zahtjeva za potpore, dakle 900 ljudi koji su htjeli krenuti tim putem, ove godine ih je gotovo 6000. To pokazuje da mnogi se žele baviti turizmom i na kontinentu, da oni naravno ulažu i svoj kapital, ali i svoj rizik u jedan posao koji nije lak i stoga država treba više pomoći nego bilo gdje drugdje. I mislim da se rezultati polako ali sigurno vide, pa i u plusevima kontinentalnih županija koji prate ukupan plus hrvatskog turizma. Meni je zadovoljstvo evo da je ministar Bajs danas na završetku ovog ciklusa potpisivanja ugovora za bespovratne potpore u turizmu koje dodjeljuje Ministarstvo turizma, najuspješnije ministarstvo u Vladi Republike Hrvatske. Ponosni smo što evo u ove 4 godine upravo najviše sredstava iz Ministarstva turizma za kontinentalni turizam dolazi u Sisačko-moslavačku županiju našim obiteljskim gospodarstvima, više od 10 milijuna kuna. Riječ je o novcu koji je bespovratan, koji dolazi u prave ruke, jer su to ljudi koji su godinama ulagali svoja vlastita financijska sredstva i falilo im je još nešto da završe svoje objekte, da budu konkurentni i da budu privlačni turistima. Zbog toga, evo ovo što ministar i njegovi državni tajnici kroz 13 programa za kontinentalni turizam čine za razvoj seoskog turizma je hvale vrijedno. Ja moram reći da to pozdravljam kao zastupnica, jer na taj način oni pokreću samo zapošljavanje, ali isto tako zadržavaju ljude na hrvatskom selu, za što se ja posebno zalažem. Ja bih rekao da ovu ceremoniju ne vidim zapravo samo kao svečani akt, već zapravo i kao jedan način da ministar i njegova ekipa pokažu da grad Sisak i naravno turističke zajednice u gradu Sisku, ali čitavu ovu regiju, dakle prije svega mislim na područje Sisačko-moslavačke županije, sve više što je jako bitno doživljavaju kao jednu izuzetno atraktivnu turističku destinaciju koja ima što ponuditi ako se uzme u obzir da u ovom trenutku prema svim pokazateljima zapravo turizam jedna od najpropulzivnijih gospodarskih grana u Republici Hrvatskoj, onda je to svakako poruka Sišćani, nađite se na turističkim putevima, na toj turističkoj mapi i počnite zarađivati, što mislim da je sada jako bitno. Pa mi smo naravno počašćani, ali smatramo budući smo mi najveća i najjača turistička zajednica u cijeloj Sisačko-moslavačkoj županiji, evo imamo i rezultate, otvorili smo taj povijesni prsten, a svi znate da su te potpore nešto što svatko od nas očekuje kad kandidira, trudi se, radi, a to je veliki značaj za sve nas da i ovi dobitnici koji su zajedno sa mnom u tom cijelom današnjem potpisivanju, vjerujem da i mnogi vaši gledatelji i slušatelji znaju da bez potpore Ministarstva turizma turistička zajednica grada Siska ni 2009. ni 2010. nije mogla organizirati ni svoje manifestacije. Tako da se zahvaljujem i preporučamo se i za
za buduće potpore, ali ovo danas što smo dobili je svakako iznad svih naših očekivanja. Znam da će naravno biti oni koji nisu uspjeli i uvijek ima onih koji su nezadovoljni, ali ja mislim da u ime svih koji smo danas tu, posebno se zahvaljujemo i ministru Bajsu i saborskoj zastupnici Marijani Petir, koja je cijelo vrijeme radila na tome da upravo naš kraj i naša županija dobije što više potpora, a isto tako zahvaljujem se i državnom tajniku Željku Lenartu koji je to isto odradio. Posebna je čast što je ministar upravo našu županiju izabrao i on će ovdje danas potpisivati potpore.